Iz poslanica svetog Ciprijana, biskupa i mučenika. Mi koji čeznemo za Gospodnjim obećanjima u svemu moramo nasljedovati Gospodina. Pozdravljam vas, predraga braćo, i želim da se opet u vašem društvu radujem, ako mi budu prilike dopuštale da k vama dođem. Što bi mi se moglo dogoditi bolje i radosnije nego da sam sada s vama, da me zagrlite svojim čistim i nevinim rukama koje, obdržavajući Gospodnju vjeru, odbiše svetogrna štovanja. Što mi može biti ugodnije i uzvišenije nego da sada cijelivam vaša usta koja radosnim glasom Gospodina hvale i da me gledaju vaše oči koje su prezrele svijet i postale dostojne da Boga promatraju. No budući da mi je nemoguće uživati tu radost, šaljem vam ovo pismo da ga čujete i vidite. Čestitam vam i potičem vas da ustrajete jaki i postojani u ispovjedanju nebeske slave. Uputili ste se putem kojim Gospodina štujete, pa i nastavite da postignete svojim kreposnim životom duhovni vijenac, imajući za zaštitnika i vođu Gospodina, koji je rekao: ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Blažene li tamnice koji je obasjala vaša nazočnost, blažene li tamnice koja Božje ljude šalje u nebo. O mraka koji je svjetliji od samoga sunca i blistaviji od svjetla ovoga svijeta, gdje su uređeni Božji hramovi i božanskim ispovjedanjem posvećeni udovi vaši. I sada nek ne bude ništa u vašim srcima i pametima, nego božanske zapovjedi i nebeske naredbe, kojima vas je Duh Sveti vazdajačao da podnosite muku. Nek nitko ne misli na smrt nego na besmrtnost, niti na vremenitu kaznu, nego na vječnu slavu, jer je pisano: dragocjena je u očima Gospodnjim smrt pravednika njegovih. I na drugom mjestu: žrtva Bogu, duh je raskajan, srce raskajano, ponizno Bože nećeš prezreti. I opet na drugom mjestu gdje božansko pismo govori o mukama koje Božji mučenici kušnjom trpljenja posvećuju. Ako su u očima ljudskim podnijeli muke, nada im je puna besmrtnosti. Sudit će pucima i vladati narodima, i Gospodin će kraljevati nad njima uvijeke. Kad se dakle sjetite da ćete s Kristom Gospodinom suditi i kraljevati, potrebno je da se radujete i sadašnje muke nadvladate budućom radošću. Svjesni ste ovoga. Od početka je svijeta uređeno da se ovdje na zemlji u nevoljama očituje pravednost, jer je odmah na početku ubijen pravedni Abel, a onda svi poslani pravednici, proroci i apostoli. Svemu tome dao je primjer sam Gospodin kada je rekao da će u njegovo kraljevstvo ući samo oni koji budu za njim išli. Tko ljubi svoj život na ovome svijetu, izgubit će ga, a tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. I na drugom mjestu: ne bojte se oni koji ubijaju tijelo, a duše ne mogu ubiti, većma se bojte onoga koji može dušu i tijelo ubiti u paklu. Pavao nas također potiče da mi koji čeznemo za Božjim obećanjima u svemu moramo nasljedovati Gospodina. Sinovi smo, reče, Božji. Ako smo sinovi, onda smo i baštinici Božji, a su baštinici Kristovi, pa ako s njime trpimo, da s njim budemo i proslavljeni.